nama je Domagoj Pušić, povratnik u redove bijelo-plavih, napokon, rekao bih, puška nakon oporavka od ozljede. Pa evo, od kad sam se ozlijedio, prošlo je mjesec dana, hvala Bogu treniram već 2 tjedna normalno i konačno sam u konkurenciji za utakmicu. Vjerujem da te veseli povratak, vjerojatno, rekao bih, i u momčad, kako stvari stoje. Pa vidjet ćemo, još to nije sigurno, ali mislim da sam u svakako u konkurenciji. Naravno, volio bih zaigrat, a to je na treneru. U svakom slučaju, evo već 5. utakmica na domaćem terenu u HNL-u od početka sezone. Do sada 3 pobjede i 1 remi. Pa, stvarno, dobro smo krenuli u sezonu. Imali smo te 3 domaće pobjede, povijesne. Nakon toga opet utakmica sa Belupom, gdje smo odigrali jedno skromno prvo polovreme, dok je drugo polovreme bilo stvarno na nivou. Međutim, u zadnjih 5 minuta smo prosuli ta 3 boda i želimo ispraviti ovoj utakmici. Što se Lokomotive tiče, težak suparnik već po tradiciji u Gradskom vrtu? Pa, prošle sezone su nas dobili zadnju utakmicu ovdje 1-0. Svi znamo, imaju kvalitetu, pogotovo prema naprijed. Trener zna kako trebamo igrati, mi ćemo nastojati provesti te njegove zamisli i kažem, očekuje nas sigurno zahtjevan dvoboj, ali mi idemo po 3 boda.